I veliki pozdrav svima i dobrodošli na kanal Maxi Original. Lijep pozdrav i još bolje vas našao. Kao što i sami znate, uskoro nam dolazi najljepši mjesec u godini. Dolazi nam konačno decembar. To je mjesec koji ja stvarno obožavam, a vjerujem i vi. Ljudi, konačno ove godine, nakon 2 prospavane godine, imamo advent. Tako diljem lijepe naše sprema se advent, sprema se također i u mome gradu. Da li će biti koncerata, još ne znam. Ja se nadam da hoće, da će konačno grad malo prodisat, iako je moj grad kao i većina gradova dosta tijekom zime uspavano. 12. mjesec je meni inače full happy mjesec, kojeg ja stvarno obožavam. Ide Sveti Nikola, ide Božić, ide Nova godina, dolazi nam advent. Znači mjesec familije, mjesec obitelji, mjesec da se posvetimo sebi. Ja se nadam ove godine da ću vam što snimat. U planu imam snimat dosta vlogova tijekom cijelog decembra mjeseca. Biće vrlo zanimljivo. Kako će biti vlogo, ja ne bi previše da otkrivam, jer vam pripremam toliko iznenađenja u decembru mjesecu da ćete biti stvarno oduševljeni. Jednostavno, poželio sam da radim i da snimam vlogove, jer u tome sebe najviše i najbolje pronalazim. Vlog će biti skoro svaki dan, jer kao što kažem, u mome gradu se može svašta snimiti lijepoga, pogotovo tijekom decembra mjeseca. Toliko evenata, toliko događaja. Kad se grad bude lijepo ukrasio, ići ćemo navečer džir, da vidite kako je moj grad predivan i kako je moj grad ukrašen. Tako da, još malo nas čeka ludilo, čeka nas zabava, čeka nas fešta i nadamo se konačno došeg na otvorenom, jer meni iskreno glazba fali, jer glazba je moj način razmišljanja, glazba je moj smisao života. Glazba je nešto što mene pokreće osobno. Ja bez glazbe jednostavno nisam ja. Jer glazbom se bavim već od svoje 16. godine. Ja sam samouki gitarist. Neke fazone sam naučio svirati od pokojnog tate, od njegovog prijatelja, a većinu toga sam skidao preko, kao i svi, preko YouTube-a. Naravno. Kad je reč o sviranju gitare, potrebno je dosta vremena, potrebno je dosta vježbe, velika motivacija. Jednostavno morate biti u tome u potpunosti. Glazba je nešto što pokreće cijeli svijet. Glazba je nešto divno. Glazba je stvar koja čovjeka povezuje sa Bogom, prije svega. Glazba je umjetnost. Nešto što čovjeka može doista ispunjavati sretnim i zadovoljnim. Tako da, ljudi, pripremite se na GG cijeli decembar mjesec. Ludi vlogovi na mome
i vašem kanalu. Ljudi, vidimo se uskoro. Veliki pozdrav svima, koliko vas god ima. Ako vam se ovaj video svidio, naravno, ostavite like, share, subscribe, obavezno komentar. Vidimo se, ljudi. Pozdrav svima. Ćao!